Lijep pozdrav poštovani gledatelji, dobrodošli u Zagrebačke vijesti. Uzmi ih k sebi. Jasna je to poruka gradonačelniku poslana s prosvjeda u Petruševcu. Tamo se okupilo više od 250 građana zbog odluke da se u zgradu koja je u gradskom vlasništvu doseli 40-ak navodno problematičnih Roma iz Novog Jelkovca i Plinarskog naselja. Ljudi su u strahu da će se ponoviti scenariji iz Vukomerca, ali i bijesni jer gradske vlasti tu odluku nisu iskomunicirali s njima. Uzmi ih sebi, Bandiću, mi ih nećemo, stanovnici Petruševca protiv doseljavanja Roma. Mislim da će se jako narušiti naše naselje. Konačno se malo posložilo i uredilo i mislim, ako su oni dobri, ja ne znam zašto ih onda prebacuju dalje. Jer čujemo priče da su oni svagdje radili probleme i ljudi ih ne prihvaćaju. To je prvenstveno zbog toga, zbog kvalitete naše življenja, je li tako? A onda, pošto imamo informaciju da su to problematični ljudi koji se cele iz drugih kvartova, da bi se, ajmo reći, getoizirali ovdje. Prema neslužbenim informacijama, 40-ak problematičnih Roma treba se preseliti u ovu zgradu, koja je inače trebala biti preuređena u tehnološki park, no čini se da ništa od toga. Gradske vlasti kažu bez konsultiranja sa stanovnicima počeli su ovaj prostor uređivati za dolazak Roma iz Novog Jelkovca. Grad Zagreb nije iskomunicirao nikakvu takvu odluku sa neposrednim susjedima. Iz tog razloga smo ovdje se skupili da gradu i gradonačelniku pokažemo našu snagu, da se ne može bez komunikacije sa ljudima koji su njegovi birači. Iako većina stanovnika s kojima smo mi razgovarali kažu da nisu za da Romi dođu ovdje, predsjednik vijeća mjesnog odbora ističe da ovaj prosvjed nije protiv njih. Iako plakati za njegovih leđa govori drugačije. Ako onda ne prosvjedujete zbog Roma, prosvjedujete samo zbog prenamjene ovog prostora ili zbog čega? Zbog prenamjene i neinformiranja gradskih službi u koju će svrhu biti prostor napravljen. Tu se počelo graditi, niko nam ništa nije rekao, samo na jedan put, evo, dolaze ovi grade tu i sve, rekli su nam da nam dolazi 40-ak problematičnih obitelji. Gradonačelnik tvrdi suprotno, kaže da ga nitko nije kontaktirao i da se ne radi o problematičnim obiteljima, već socijalno ugroženima. Ako dobijem, ja ću je primiti. Ja građane ne dijelim, meni su svi građani jednaki. I kada su dolazili naši ljudi iz Bosne i Hercegovine tamo, prepuštacani nisu prosvjedovali, ne potrebni sada da se prosvjeduje kada će doći tamo 50-60 naših sugrađana socijalno nezbrinuti. Nezbrinutima i socijalno ugroženima treba pomoći, ali ne na ovaj način da ih se getonizira, smatra Toti, koji je također podržao ovaj miran prosvjed. 700 godina imamo predrasude da su Romi loši, da nisu dobar narod, da su problematični. Nažalost, nisu oni protiv Roma. Oni su protiv ove zgrade koja nije legalizirana, gdje sam se ja uvjerio na terenu da ovdje moji Romi grada Zagreb ne mogu živjeti. Nisu ovo uvjeti za njih. Jesu ili nisu, o tome će odlučiti gradonačelnik. Na stanovnicima je sada da čekaju njegov odgovor. Ako bude negativan, najavljuju još prosvjeda, ali i peticiju. Ne možete nas tužiti koliko mi možemo pričati. Poruka je to prosvjedne šetnje novinara od Hrvatskog novinarskog doma preko Ministarstva kulture pa sve do Trga Svetog Marka, gdje su članovi tog društva ostavili svojih 8 zahtjeva. Nećemo stati dok se nešto ne promijeni, poruka je prosvjeda Hrvatskog novinarskog društva. Dosta je bilo. Dosta je bilo progona novinara. Dosta je uništavanja javne profesije. To traje desetljećima. Aktualna vlada se ponaša ignorantski jer misli da ignoriranje rješenje problema. A da bi se problem riješio, mora ga se prvo priznati. Stoga su se uputili prema Ministarstvu kulture, želeći poslati poruku ministrici da se neke promjene moraju dogoditi. Da novinarstvo mora biti u interesu svih građana i građanke ove zemlje. I tu ćemo na ulaznim vratima ostaviti naših 8 zahtjeva. Kao da ne živimo u zemlji u kojoj se novinari sudski proganjaju, prijeti im se, cenzura je svaki dan vidljiva itd. itd. A dalje su se uputili prema zgradi sveučilišta.
Nakon toga posljednja stanica bio je Trg Svetog Marka, na kojem su iznijeli svojih 8 zahtjeva, a ovo su neki od njih. Prekinite zloupotrebu sudskih tužbi kao sredstvo pritiska na novinare. Protiv novinara i medija trenutačno se vodi najmanje 1160 sudskih postupaka za djela protiv časti i ugleda, a iznos tužbenih zahtjeva prelazi nekoliko milijuna kuna. Pritom su stvarne brojke daleko veće. Osigurajte provedbu zakona o medijima i provedbu statuta medija. Mnogi mediji nemaju statute. U slučaju opće informativnih tiskanih medija koji su statute donijeli 1. srpnja 2013. kao uvjet za ostvarenje najniže stope PDV-a, ne postoji regulatorno tijelo kojim bi se redakcijska vijeća obratila u slučajevima višekratnog i grubog kršenja medijskih statuta. Onemogućite lokalnim šerifima uzurpaciju medija. Dakle, tražimo promjenu postojećeg modela financiranja lokalnih medija prema kojem lokalna vlast izravno odabire medije kojima će dodijeliti javni novac i odlučuje o iznosima potpora. Takav model financiranja dovodi lokalne medije u odnos ovisnosti o nositeljima lokalne vlasti čiji bi rad trebali kritički propitivati. Nakon predavanja zahtjeva upućenim prema vladi, Zovko tvrdi da je ovo samo jedna od akcija, te da njihova borba neće stati. Vršit ćemo pritisak toliko dok se stvar ne promijeni. Ovo se tiče svih novinara i medija. Ovo nije samo pitanje HND-a. HND kao središnje mjesto hrvatske novinarske scene će biti uvijek u borbi za našu profesiju, za naše redakcije. Novinare su stigli podržati brojni političari iz državne, ali i lokalne razine. Svi su složeni u jednom, da novinarstvo u Hrvatskoj treba više slobode. Mislim da je jako puno i političkih, ali i ekonomskih pritisaka na zapravo na slobodno izvještavanje novinara. Pa tako je, mislim da je to užasno važno. Dakle, u našem sustavu demokracije slobode medija i slobode općenito su na prvome mjestu. A sve dok ne budu na prvom mjestu, ovakve prosvjede viđat ćemo sve češće. Zagrepčanka iz ugledne katoličke obitelji govorila je nekoliko jezika, voljela je putovati Europom i posjećivati muzeje. Prije 7 godina šokirala je svoje bližnje prelaskom na islam, ali ona je radikalni. Jedina hrvatska džihadistica, 32-godišnja Dora Bilić, odlučila je sa svojim također radikalnim mužem, kojeg je upoznala u Londonu, otići u Siriju. Tamo su se pridružili ISIL-ovim snagama, ali sada kada te snage trpe sve veće i veće gubitke, obitelj Dore želi da se ona vrati u lijepu našu. Kako na to gledaju naši sugrađani, pogledajte u Glasu Zagrepčana. Ne znam jeste li čuli za priču da je Hrvatica Zagrepčanka prije 7 godina otišla u Siriju boriti se za ISIL, na strani ISIL-ovaca i sada je obitelj želi nazad da se povrati u Hrvatsku. Što vi mislite, treba li Hrvatska primiti nazad? Ja mislim da ne. Mislim, nisam čula za to, ali mislim da ne. Zbog čega? Mislite da bi možda bila opasna u ovoj okolini? Vjerovatno, da. U ovoj okolini da bi bila opasna, što ja znam. Ako je otišla tamo, onda nek bude tamo. Znate i da je Velika Britanija u tom slučaju isto reagirala da je zabranila povratak djevojci koja je otišla u Siriju? Ne znam, nisam to znala. Pa ne mogu suditi, ne znam, pojedinačni slučaj, znate, to je preodgovorno pitanje, mislim da se tu treba pristupiti multidisciplinarno i odlučiti na temelju pojedinačnog slučaja, mislim, razlika od slučaja do slučaja. Mi sigurno nemamo toliko primjera kao Velika Britanija, tamo je to masovna pojava. Ne treba kud još, nek samo tamo ide, čuo sam za to, da. Mislim da bi mogla biti opasna? Ne treba uopće, tako i nama ne treba kod nas, to je to. To je moje mišljenje. A mislite da se vrati u tom slučaju? Mislite da bi mogla biti opasna? Ma ne da bi bila opasna. Ona je iznimka iz ovoga društva, iz ove države i prema tome ne treba je tako tu. Ne da bi bila opasna, ne bi ona bila opasna, ništa. To je to. Ne znam, postoje zakoni za to, pa oni neka rješavaju. Jel? Ja zbilja nemam neko mišljenje. Trebalo bi utvrditi sve činjenice prije toga. Jel? Ne znamo. Je li to 14 godina, 15? Razumije se da to ako je maloljetna osoba, da se lako manipulira. Sad. Nije maloljetna osoba, iznad 20 godina. Zbilja nemam podataka. Tako. Treba li je Hrvatska primiti nazad? Zašto bi je primio? Ona je svoje odlučila i nek napravi, kam je išla. Odgovori na to pitanje. Pa kažem obitelj, da obitelj želi da se vrati nazad. Ja to ne bi dozvolio. Zbog čega? Mislite da bi bila opasna? I to jako opasna.
Ja sam skroz desno za takve stvari. Ne možeš. Ako nešto napraviš koji ovak je napravio u Zadru, me shvaćate, nema tu oprosta. To se mora kažnjavati dok ne dođe kam treba doći. Samo toliko. Ako ovako sad malo na brzinu porazmislim o tome, ne bih bila pristaša tome. Pitanje koliko je tih 7 godina promijenilo osobu, kakvi su njeni sada stavovi, dakle kako ona o tome razmišlja, da li koliko ona može utjecati na okolinu, nisam sklona mišljenju, odnosno ne bi se složila s time da bi dobili oni pravo ovoga povratka. Tam gdje je otišla, tam nek bude kod njih. Tam neki bude, ne trebaju nama takvi tu. Da vam pravo kažem, ne znam šta bi rekao. Ni da, ni ne. To je sve od mene. Razgovarali smo s Višnjom Fortunom, predsjednicom Matice umirovljenika Hrvatske. Što smo sve od nje saznali, pogledajte u nastavku. Gospođo Fortuna, dobar dan. Još jednom, bili ste na sastanku u MUP-u. U biti o točno čemu se radi, poslali ste i otvoreno pismo. Oni su vas nakon toga pozvali sastanak. Pa možete nam iz početka reći kronološki šta se sve dogodilo. Pa dobar dan svima, vama i svim vašim gledateljima. Dakle, radi se o zakonu, izmjenama i dopunama zakona o sigurnosti prometa na cestama. I mi nismo bili samo na sastanku u MUP-u, nego smo bili najprije u našem ministarstvu mirovinskog. Nakon toga smo bili u ravnateljstvu policije i iza toga smo imali sastanak isto tako sa predstavnicima ministarstva zdravstva. Matica umirovljenika Hrvatske i sindikat umirovljenika Hrvatske zaista zauzeli smo jedan stav i od njega nećemo odustati, a to se odnosi upravo na izmjene ovog zakona i to se odnosi na osobe starije životne dobi u kojem su naravno i umirovljenici, gdje bi samo oni, isključivo oni, to je članak u zakonu koji nije samo na jedan članak nego ima ih na više mjesta, morali ići na obvezne liječničke preglede u ambulantu medicine rada nakon 67 godina i taj pregled platiti, sad ćemo reći 400-450, uglavnom iznad 400 kuna. To je nešto što mi osobno smatramo diskriminacijom u odnosu na osobe starije životne dobi. Zašto samo oni? I to je jedno. Nadalje, to je ono što smo mi zapravo željeli dokazati, a mislim da smo i dokazali, samo što se još uvijek su jedna i druga strana, svaka drži svoje. Nadalje, kad god su bile izmjene, dopune tog zakona ili donošenje novog zakona, svejedno je, svaki puta se isti taj članak htio staviti, to jest ponovno umirovljenici jedini moraju ići na obvezan liječnički pregled. Tri puta se to nije dogodilo, neće se dogoditi niti četvrti puta, sigurno. Jer, ponavljam, to je nedopustivo. Zašto? Još na tim sastancima sindikat i Matica je sa podacima koje ima policija i koje imamo mi, zapravo je vidjelo se da onih 70% kojima barata Ministarstvo policije, odnosno unutarnjih poslova, da to nisu točni podaci, jesu, ali nisu to samo, ne odnose se samo na umirovljenike. Preko 12% je onih koji su izazvali prometne nesreće su isključivo umirovljenici, ali u tom postotku imamo i one koji su pješaci pa stradaju itd. Ali neovisno od toga, ako već moraju ići na obvezni liječnički pregled, ako već moraju ići, ja opet ovdje kažem još i kazali smo zajedno rečenicu koja je jako bitna. Ti isti umirovljenici su za cijeli svoj radni vijek izdvajali doprinose za zdravstvo. Još i sada imate onaj 1%, pa ovaj 3% i nadalje izdvajaju doprinose za zdravstvo. I zašto baš samo oni sada moraju na ovaj način, ako već moraju, neka to ide preko obiteljskog liječnika, jer obiteljskog liječnika imaju svi, naravno, i obiteljski liječnik najbolje poznaje svoje pacijente, pa tako i osobe starije životne dobi, i ako je potrebno, neka ih on uputi, to je jedno. A drugo, neka oni idu, ako je već vezano sa sigurnost. U svakom slučaju, s ovim izmjenama zakona, ja mislim da se svaki čovjek slaže, ili treba biti rigorozan kako se bi manje nesreća bilo, ali ako moraju ići na pregled, onda neka bude za umirovljenike taj pregled besplatan.
U ostalim evropskim zemljama, to smo isto tako se potrudili i saznali, nigdje ovo, osim ovo što se sad se želi u Hrvatskoj ponovno staviti po četvrti puta, to takvog oblika nema. Mislim, načina, ne oblika, nema. I zato mi i dalje, sindikati Matice umirovljenika Hrvatske, nećemo odustati. Sad je to još uvijek traje ovo e-savjetovanje i na to ćemo se isto javiti. I vjerujte da nećemo odustati i uvjereni smo, nadamo se da i četvrti puta neće uspjeti. Još jednom ponavljam, jedini izlaz iz te situacije je da zakon, izmjene dopune zakona u sadašnjem obliku ostanu vezano za osobe starije životne, to jest da se ništa ne mijenja, to jest da ne moraju jedini oni biti ti koji su diskriminirani, jer samo oni moraju ići na obvezan liječnički pregled, što je regulirano člankom u zakonu. Ali evo, samo za kraj bi se htio dotaknuti kratko, kad pričamo o aktivnostima, znam da nam slijede neke igre koje organizira Matica Hrvatske. Hvala vam, skoro sam to zaboravila. Dakle, redovno svake godine Matica ima na razini Hrvatske zborove umirovljenika iz cijele Hrvatske. Prošle godine smo mi to imali u Zaboku, to je bio prvi, tako da kažem, test nas na razini Hrvatske vodstva. A ove godine ćemo imati našu izvještajnu skupštinu u petom mjesecu, a iza izvještajne skupštine tjedan dana, recimo krajem petog mjeseca, imat ćemo sportske igre za umirovljenike na razini Hrvatske. Zašto je to važno? Zato što zadnjih 7 ili 8 godina umirovljenici nisu imali te sportske igre na razini Hrvatske, nego su imali na razini svojih županija, neki jesu, neki nismo. Ovo mi nastavljamo tradiciju koja je bila, recimo, prije 10 godina, da sad ne, jer mislim da je 7-8, uglavnom nastavljamo i to će biti. Svake godine imat ćemo i sportske igre na razini Hrvatske. To je ono što u ministrima strašno puno znači, ima natjecateljski dio, ali za nas su svi pobjednici koji dođu, koji se natječu, s njima dođu i pratitelji. Tu uvijek imamo druženje, pjesmu, ples, zabavu. Ove godine će biti to u Zagrebu, najvjerojatnije na jezeru Bundek. Evo, gospođo Fortuna, što reći nego hvala vam. Moram reći da ćemo i češće razgovarati da bi umirovljenici znali šta Matica čini za njih. Hvala na ovom razgovoru. Hvala vam na tome, jer mi ćemo imati puno tema. Osmi dani Doline Neretve ove će godine imati humanitarni karakter. Nakon smrti mladog dječaka Gabriela, koja je potresla cijelu Hrvatsku, konačno se rješavaju neke stvari. Predstavnici Juga Hrvatske i grada Zagreba dogovorili su suradnju koja bi Neretvanima, točnije stanovnicima Metkovića, pomogla u rješavanju nedostatka uređaja neophodnih za funkcioniranje doma zdravlja. Novi CTG uređaj mogao bi se do kraja ove godine naći u domu zdravlja Metković. A konkretno smo govorili o načinu realizacije 8. manifestacije u listopadu ove godine, gdje ćemo ove godine, zapravo gospođa Đugum i gradonačelnik su dogovorili da ova realizacija ima humanitarni karakter, a vezano uz aktualna događanja o kojima ste svi upoznati. No, ostane li nešto više novca, kupit će se još neke stvari za dom zdravlja, ali dnevnu bolnicu koja bi se, ako vjerujemo riječima ministra Kujundžića, mogla otvoriti još do kraja ove godine. U tom smislu prikupljena sredstva ćemo donirati za kupovinu CTG uređaja i ukoliko naravno skupimo dodatna sredstva, po dogovoru i još neke, ako je potrebno, naravno aparate. Neće samo Metkovčani u listopadu biti u dobitku, nego i potrebiti sa zagrebačkog područja. U dijelu aktivnosti koje se odnose, znači, na mandarine ćemo donirati u tom tjednu potrebitima u gradu Zagrebu. To su Caritas Svetog Antena Svetom Duhu, imamo sestre Karmeličanke i specijalnu bolnicu za dječje bolesti u Bistri. Osim ovome, na sastanku je bilo i riječi o daljnjim akcijama kojima bi se povezala dolina s metropolom. Pobjeda protiv Nelsona ipak je bila posljednja u karijeri legendarnog Mirka Filipovića. Hrvatski policajac morat će prestati radi zdravstvenog stanja. Ovaj put je izgleda stvarno ozbiljna situacija i Krokap mora u zasluženu mirovinu. Ali Bellator ima priredbu? Bellator ima 22.6. u Londonu, da će ona tamo nastupiti, ne, stvarno ne znam, zaista ne znam. Neko bi onda znao. Neće biti ništa od toga, ni u lipnju, a ni kasnije. Mirko je definitivno odlučio da je bogatoj i vrlo uspješnoj karijeri stigao kraj. Uzrok je zdravstveno stanje.
Dragi prijatelji, vjerujem da već manje više svi znate da je moja zadnja borba bila i posljednja u mojoj karijeri. Ovo sada je konačno s Bogom. U ponedjeljak sam na jutarnjem treningu tijekom jedne vježbe doživio puknuće vratne vene i imao moždani udar. Odmah sam hospitaliziran, a imao sam i jako puno sreće u svemu tome jer sam mogao u boljoj varijanti ostati mrtav na licu mjesta, a u goroj paraliziran i izdeformiran. Moždani udar je posljedica ozljede na treningu i nema veze s borbama. Zahvaljujem se svima koji su me pratili i podržavali tijekom moje 22-godišnje karijere. Hvala svima koji ste bili uz mene i u pobjedama i u porazima, jer sve je to život, i usponi i padovi. Napisao je Mirko Filipović na svom Facebook profilu. Naravno, zdravlje je najvažnije, a Mirko se više stvarno nema potrebe nikome dokazivati. Majstor je bio i ostao. Svaka čast i hvala na svemu. U ovim trenucima Dinamo igra protiv Lokomotive utakmicu državnog prvenstva, ali ono puno važnije čeka ih u četvrtak u Europi. Danas na klupi sjedi njihov prvi trener Nenad Bjelica, ali u četvrtak u Maksimiru neće moći, jer UEFA mu je zbog malog incidenta odrezala jednu utakmicu zabrane vođenja momčadi. No osječki stručnjak je uvjeren da će i njegovi pomoćnici napraviti sve kako treba protiv slavne Benfike. Dinamo će protiv Benfike biti znatno oslabljen. Krenimo redom. Kao prvo, neće moći momčad s klupe voditi trener Nenad Bjelica, jer UEFA mu je odredila kaznu od jedne utakmice zabrane vođenja momčadi nakon isključenja protiv Češke Viktorije. Utakmica se priprema 5-6 dana. Mi imamo na dan utakmice još sastanak u 1 sat. Tu mogu biti normalno prisutan. Do sati po vremena pred utakmicu mogu biti sa momčadi. Tako da i u tih sati po zadnjih i onako ne dajem neke pretjerane informacije, oni su pripremljeni već za utakmicu. Fali će mi malo, možda je moja mala energija, ali kažem, nije to ništa novo ni za mene i vjerujem da će moji asistenti odraditi posao na najbolji mogući način. Neće biti nikakvog walkie-talkie ili nečeg sličnog za vrijeme utakmice? Nećemo ništa. Ne, to nije ni dozvoljeno. Mislim da neće za tim biti ni potrebe. Mi uvijek pred utakmicu razgovaramo o određenim situacijama koje se mogu dogoditi. Znači, možeš voditi, možeš gubiti, možeš imati igrača manje, možeš imati igrača više i za te situacije ćemo biti pripremljeni. Znamo ko će biti na klupi, znamo koga imamo na klupi i onda znaš šta možeš napraviti eventualno da bi promijenio tijek utakmice. Ne kajem se. Dogodilo se, moram priznati da je kazna opravdana, zaslužio sam isključenje, morao sam bolje kontrolirati svoje emocije. Bilo je jednostavno, veliki ulog bio u utakmici i izdale su me emocije pomalo u toj situaciji. Prihvaćam kaznu i ali ne možete neke stvari u životu planirati. Kažem, nije mi prvi put, već sam navikao na takve situacije, tako da siguran sam da će moji asistenti odraditi posao vrhunski, da igračima neće nedostati Nenad Bjelica na klupi. Ovako u utakmici, praktički, ko što sam rekao i za zadnju utakmicu, ni ne treba nešto previše. Trener, to je velika utakmica u kojoj su igrači sami po sebi vrlo, vrlo motivirani i trener tu može ih malo smiriti možda ili dati im neke informacije. Priznaje trener Modrih da je očekivao kaznu i podcrtava. Strahovao sam da ne bude veća, da. Strahovao sam jer je najmanje jedna, to je minimalna kazna. Bio sam jednom u Europi kažen dok sam bio na klupi Austrije prije 6 godina. U zadnjih 6 godina nisam imao kazni, to je olakotna okolnost u ovom slučaju, ali mislim da i nije bio prekršaj neki za nešto više, tako da prihvaćam kaznu i idemo dalje. A dalje će morati bez kapetana Arijana Ademija, koji je morao na operaciju. To nije sve. Hajrović za prvu utakmicu sigurno neće biti. Vidjet ćemo za drugu da li ga možemo imati. Što se tiče Ademija, on obje utakmice neće biti na raspolaganju. Odlučili smo da ide na operaciju. Nema više smisla igrati sa tim bolovima s kojima on igra. Jednostavno, kod njegove ozljede operacija je neminovnost. Kako ga zamijeniti? Pa imamo igrača u sredini terena koji su već u prvom dijelu sezona i u ovom dijelu sezone pokazali da se na njih više nego može računati. Vjerujem da će odigrati na vrhunskom nivou. Prve alternative mogle bi biti Šunjić i Konđer, no Bjelica to još ne želi potvrditi. Siguran sam, kogod istrči da će dati sve od sebe, da ćemo polučiti dobar rezultat. Trener Modrih gledao je Benfiku uživo.
Ekipa sa vrhunskom individualnom kvalitetom, isto tako momčadski su vrlo jaki, imaju jasnu viziju na terenu šta hoće u svakom momentu utakmice, u svakom momentu, svakoj fazi nogometne igre. Jedna ekipa koja ima dosta mladih igrača, ima tu i nekih iskusnih igrača. Vidit ćemo kako će im biti na punom maksimiru i da li će podleći malo pritisku. Najvažnije je o tome kako ćemo se mi prezentirati. Ja vjerujem da ukoliko mi budemo na nivou naših europskih utakmica, da onda imamo šanse za prolazak. E, to bi bila fešta. Sve će se, nadamo se, ipak rješavati u Lisabonu, a tamo će i Bjelica smjeti biti na klupi. Je li odlučio otkud će pratiti maksimirski sraz? Ne, nisam još. Moram to sa direktorom stadiona još vidjeti gdje mogu sjediti, gdje ću imati onako dobru sliku utakmice i s druge strane da ne budem ometan od navijača. Prema tome, Rene Poms će biti glavni u Maksimiru. Nadamo se da će Bjelica biti Dinamovo tajno oružje u Lisabonu. Iza nas je ugodna i sunčana subota. Slijedi vremenska prognoza za prvu nedjelju mjeseca ožujka. Nedjelja će biti pretežno ili djelomično sunčana. Vjetar većinom slab južni i jugozapadni. Jutarnja temperatura od 0 do 4, a najviša dnevna do 17 stupnjeva. Bio prognoza srednja. Poštovani gledatelji, bilo bi to sve u ovim vijestima. Ostanite i dalje uz Zeran televiziju. Hvala na pažnji i doviđenja.